Analitičari i građani optimistični. Vlada Andreja Plenkovića u ovom trenutku izgleda jako stabilno. Imamo par ministra po kojih se već digla nekakva graja i medijski interes, ali u principu će se to vjerojatno ili smijeli će se riješiti eventualno da. Predstavljeno je idejno rješenje nadogradnje teniskih terena u Lapadu. Ukupna cijena je oko 10 milijuna kuna, što je novac koji ne bi trebalo izvojiti ništa iz proračuna, nego dva ugostiteljska objekta koje izdajemo na tenis terenima i komercijalni najam dvorane i tenis terena bi trebalo u cijelosti pokriti investiciju. Rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik ugostio mlade njemačke rukometaše. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Andrej Plenković uspio u svom naumu i dobio povjerenje za sastavljanje 14. vlade Republike Hrvatske. Drugu vladu u jednoj kalendarskoj godini sastavio je Andrej Plenković, a kako sada stvari stoje, zadovoljni su i analitičari i građani. Vlada Andreja Plenkovića u ovom trenutku izgleda jako stabilno. Imamo par ministra po kojih se već digla nekakva graja i medijski interes, ali u principu će se to vjerojatno ili će se riješiti eventualno da s odlaskom nekog ministara. Dakle, ali ne bi trebalo utjecati na stabilnost vlade, postoji ta jedna stabilna grupa. Prvi suradnik oko Plenkovića, partnerski s Mostom za sad i to izgleda stabilno. Naravno, treba na oko držati i ponašanje Mosta kao koalicijskog partnera već na prvim točkama. Vidjet ćemo kako će se i Most ponašati na prvim problemima, ali vjerujem da će se Plenković držati onoga da je on predsjednik vlade i da će on u svemu odlučivati kao samostalno kao predsjednik vlade, da će njegova biti zadnja. Što bi moglo jamčiti jednu dobru stabilnost vlade. Ono što se nameće samo po sebi je mogućnost odrađivanja punog mandata ove vlade. To se nikad ne zna, zavisi od okolnostima što bude nosio život, ali nema razloga da s ovom većinom kako je zasad, znači 21 glas, nema i neke alternative, dakle na ovih slučaju u Mostu, moguće su preslagivanja, a onda to može voditi i prema jednom sigurnom mandatu 4 godine. Prvi na meti od novih ministara je prvi čovjek obrazovnog sektora. Pa uvijek vam je moguće da netko ode zato što su isplivale neke okolnosti koje nisu bile poznate za vrijeme razgovora, pa će se vidjeti koliko je to bitno u stvari za njegov resor i ostanak. Dakle, definitivno jedna od tema će biti gospodin Barišić. S druge strane vidimo da desnica nije zadovoljna imenovanjem naše sugrađanke Nine Obuljen, tako da će tu očekujem još nastavak priče, ali ne vjerujem da će se išta promijeniti što se tiče njezina imenovanja. Krajnji jug ima 3 predstavnika u Saboru, čime se otvaraju nove mogućnosti za županiju, no ima i otegotnih okolnosti. Bačić je dobio jednu od najvažnijih funkcija, znači ima vodi klub zastupnika vladajuće stranke, dakle ima izravan pristup premijeru i može izravno promovirati sve interese iz grada. Opet Krisić je isto dio partnera, isto tako ih može promovirati, samo tu bi moglo doći do određenih skupljavanja, postoje različite gledanja na pojedine projekte u županiji. Optimizma ima i među građanima. Biće super, odlična vlada, ljudi su super izabrani, onaj gospar Plenković, premijer je izvrstan, tolerantan i ja se nadam da će biti dobro. Dobra ekipa, izgleda dobro, ajde daj Bože da nam krene bolje, ajde šta ćeš. U Sabor su ušli, znači Maro Kristić, Mato Franković i Branko Bačić ovdje iz županije, što očekujete od njih? I put, toliki broj iz naše županije, lijepo, Bogom, lijepo, neka ima od nas odavde što više ljudi. Pa ne očekivam ništa novo, mislim da će se sve nastaviti po starom, kova prijašnja, pokusna vlada, samo imamo malo više živog zira pa će biti bar ne smiješno. A što očekujete od saborskih zastupnika ovih naših iz grada? A ništa, vidim da malo scrollaju po mobitelu, možda bi trebali ugasiti te mobitele pa malo obrati pozornost na to što se priča. Povjerenje je tu, ostaje red, rad i disciplina. Nastavlja se proces oko naplaćivanja koncesije za žičaru iznad grada. Pregovaračke pozicije ostale su iste, grad i koncesionar se ne slažu. Novi potez ovaj put povukli su predstavnici vlasnika kojima je neprihvatljivo trajanje koncesije od 10 godina. S druge strane, stav grada je jasan. Pa predstavnici Ekscelza Nekretnine nisu zadovoljni sa odlukom gradskog vijeća, ali ni gradonačelnik, ni gradsko vijeće, ni građani nisu zadovoljni još više što oni ne plaćaju koncesiju po njih 6 godina. Ipak, krivnja za status quo je negdje drugo. Tu je najmanje kriv grad Dubrovnik, jednostavno nije postala jasna zakonska
snaga ili volja države da ih se natjera da plaća koncesiju. Ali kako bi grad bio jedinstven oko toga, smo se dogovorili da svi predsjednici političkih stranaka, predsjednik gradskog vijeća i ja sjednemo sa gospodinom Lukšićem i njima u narednih 10 dana. Jasna je i uloga gradskog vijeća koje štiti interese grada. Naše mišljenje je da se odluka gradskog vijeća mora poštovati. Nitko nema pravo ulaziti u odluke gradskog vijeća, a ponajmanje gospodin Lukšić i eksces za nekretnine. Nije se štedilo na kritikama u smjeru eksces za nekretnina. Previše i odviše licemjerno u 7 godina ostvariti preko 200 milijuna kuna čiste dobiti, a da lokalna zajednica od toga nema ništa. U vijeću je po ovom pitanju vladalo rijetko viđeno suglasje, prilikom čega je trajanje koncesije sa 50 smanjeno na 10-godišnji period. Potpuno mi je neshvatljivo kako to gospoda iz Excelze nekretnine mogu izreći da je njima nešto neprihvatljivo. Odluka gradskog vijeća je usvojena, kao što sam rekao, konsenzusom i takva odluka je jedina odluka koja će se provesti u budućnosti. Stavovi ostaju nepromijenjeni, ali proces ide dalje. Pa ono što ja mogu reći da, kao što sam se zauzimao do sada, zauzimat ću se i u budućnosti, ali ovaj put i kao saborski zastupnik, da se čim prije riješi problem žičare. Vjerujem da ćemo suglasnost ministarstva financija dobiti u narednih par dana. Nakon što dobijemo na iduće gradsko vijeće, idemo i sa konačnom odlukom, odnosno ugovorom kojega ćemo predati gospodici iz Excelze nekretnine, ali također bih najavio da je u slučaju bilo kakve obstrukcije od strane njih, već sada mogu reći da ćemo krenuti onda u izmjene zakona o žičarama. A do tada žičara nastavlja po starom. Gradonačelnik Andro Vlahušić održao je radni sastanak sa suradnicima na temu polivalentne dvorane koja bi u Lapadu na teniskim terenima trebala biti odskočna daska za razvoj tog sporta u Dubrovniku. Priča Mata Curića. Prema idejnom rješenju, polivalentna dvorana obuhvatila bi dva postojeća teniska terena, a pokretna stjenka omogućila bi korištenje istih kao dvorane u zimskom periodu, dok bi ljeti to bio otvoreni prostor. Pa to je jedan projekt na kojem ja radim više godina zajedno sa teniskim klubom Dubrovnik. Kao što sami znate, nakon 57 godina smo srušili kuću koja je onemogućavala razvoj dva teniska terena. Sad imamo dva otvorena teniska terena. Zato smo teniski klub i grad odlučili da naprave dvoranu koja će biti zemljani pod, koja će biti zimi natkrivena, a ljeti će biti otvoren teren. Dobili smo suglasnost iz Hrvatskog teniskog saveza da je to ujedno i otvoreni teren. Projekt obuhvaća i još jedan dodatni prostor uz terene, to jest buduću dvoranu. Uz tu dvoranu predviđena je i rekonstrukcija kompletne tribine sa slačionicama i izgradnjom jednog tri kabineta gdje bi djeca u enormno lošim vremenskim uvjetima, oni koji ne mogu biti u dvorani, vjerojatno svoje vrijeme provodili tu. Iako Dubrovnik i sada ima mladu tenisku uspješnicu koja pobjeđuje najbolje i puni medijske stupce, ova dvorana možda bi pomogla stvoriti nove sportske zvijezde. Pa sami znate da u zimskim uvjetima da naša djeca nisu bili u mogućnosti trenirati tenis kvalitetno, znači pogotovo oni koji su u samome vrhu, koji odlaze na državna prvenstva. Morali su prije samih tih prvenstava ići u Zagreb ili negdje gdje su uvjeti bili puno bolji nego što su u Dubrovniku. Mi smo imali samo jednu dvoranu, znači jedan balon koji je bio smješten na jednom terenu kraj sportske dvorane u Gospinom polju. Tu su se tri kluba koristila maksimalno termine koji su im preko Dubrovačkog saveza športova dali. Većina birokratskih procedura je završena ili je pred sam kraj, a poznata je i okvirna cijena ovog projekta. Projekt ima lokacijsku dozvolu, završena i gotova je. Ovih dana očekujemo i građevinsku dozvolu i troškovnik. Ukupna cijena je oko 10 milijuna kuna, što je novac koji ne bi trebalo izdvojiti ništa iz proračuna, nego dva ugostiteljska objekta koje izdajemo na tenis terenima i komercijalni najam dvorane i tenis terena bi trebalo u cijelosti pokriti investiciju. Kako neslužbeno doznajemo, ova dvorana trebala bi biti prvi korak prema pokretanju novog dubrovačkog, možda čak i ATP turnira. Učenici i studenti s područja Župe Dubrovačke imaju mogućnost prijave za stipendije. Više u informativnom bloku vijesti. Općina Župa Dubrovačka raspisala je natječaj za dodjelu stipendija u školskoj akademskoj godini 2016-2017. Stipendija će se dodijeliti uspješnim i nadarenim učenicima i studentima, onima koji dolaze iz obitelji slabijeg imovinskog stanja, čija mjesečna primanja ne prelaze 1700 kuna po članu obitelji, djeci bez oba roditelja te djeci stradalnika Domovinskog rata.
Podaci stranice Booking.com, koja u Hrvatskoj ima registriranih čak 48.000 smještajnih objekata, otkrili su i najpoželjnije gradove u Lijepoj našoj. U top 10 hrvatskih gradova u kojima se ovoga ljeta najviše bukirao smještaj, Dubrovnik je zauzeo visoko drugo mjesto uz bok Splitu. Preporuke koje su putnici na stranici ostavljali najviše se odnose na povijesnu gradsku jezgru, plaže, hranu, opuštanje i prirodu. Grad Dubrovnik i razvojna agencija Dura pokrenuli su novu besplatnu aplikaciju Smart Parking koja za cilj ima olakšavanje traženja parkinga po gradu. Smart Parking aplikacija dostupna je na Android i iOS sustavima. Sutra na programu Dubrovačke televizije pogledajte emisiju Europa u fokusu u 16:35 kao i reprizno emitiranje emisije 1 na 1 u kojoj gostuje potpredsjednik novoosnovane stranke Moderna demokratska snaga Petar Vuletić. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik ugostio je mlade rukometaše iz Bad Homburga. U gradu borave 7 dana, zato će vrijeme odmjeriti snage s Dubrovčanima. 30 mladih rukometaša i trenera došlo je u Dubrovnik kako bi ojačali međusobnu suradnju. Zaželio bih dobrodošlicu, učinit ćemo im sve da se osjećaju ugodno u gradu, imat ćemo zajednički trening, u subotu nas čeka rukometni turnir. Gosti su iznimno zahvalni na gostoprimstvu kao i razmjeni iskustava. Naravno da nam je drago obići grad, ali i zajedno trenirati, odmjeriti snage, jer igramo sasvim drugačije rukomet. Među igračima njemačkog kluba našao se i rođeni Dubrovčanin. Moji su igrači su doživjeli to lijepo, rekli su da je predivan grad i da se radovaju što će još biti. Posjet rukometne momčadi iz Bad Homburga dovoljno govori o uspjehu suradnje dvaju gradova prijatelja. Evo, proširili smo suradnju i na rukomet, koji je nešto što, kao što je vaterpolo u nas, tako je rukomet u Bad Homburgu. To je praktično glavni sport i drago mi je da je po prvi put ugošavamo mlade rukometaše u 12 i u 14. Za goste je osmišljeni 7-dnevni program boravka, a uzvratni posjet planiran je na proljeće. U utakmici 4. kola prve rukometne lige Jug, Dubrovački rukometni klub Hrvatske mladeži dočekuje Riječku Kozalu. Mladi, brzi i agresivni Riječani su momčad koja bi mogla prekinuti niz pobjeda Dubrovčana, no koliko će u tome uspjeti bit će poznato već u nedjelju 23. listopada od 16 sati. Uz najavu utakmice treneri i igrači kazali su kako i ovaj put imaju poteškoća s ozljedama i odsustvima, no svejedno najavljuju kvalitetnu utakmicu. Što se tiče Kozale, Kozala je jedna izvanredna ekipa, to su klinci koji su, jesu mladi, ali su prošle godine bili većina njih kadetski prvaci Hrvatske. Kao što je trener rekao, to je trkačka ekipa, tako da ovaj tjedan trčimo dosta i pokušat ćemo odgovoriti istom mjerom, pa naravno se pozitivno na rezultat. Kao i vas da pozivamo svi da dođu, da se napuni dvorana, jer stvarno to uvelike utječe na nas i doista igramo bolje na domaćem terenu uvijek. Dubrovački simfonijski orkestar priprema još jednu glazbenu poslasticu za sve ljubitelje Wagnera, Mozarta i Brahmsa. Donosimo djelić atmosfere s probe. Koncertna sezona Dubrovačkog simfonijskog orkestra nastavlja se u znaku tri vrhunska svjetska skladatelja. Po riječima dirigenta, njihova glazba iznimno se dobro nadopunjuje. Imamo tri prelijepa djela koja međusobno jako dobro funkcioniraju. Wagner je svojevrsni nastavak Mozarta, pa će njihova djela u prvom dijelu koncerta imati logičan slijed. Za publiku će biti atraktivna i Brahmsova serenada. Radi se o jednom od prvih dijela koje je Brahms ikad skladao za orkestar i mislim da je ovo prvi put u više desetljeća da ćemo tako što izvesti pred dubrovačkom publikom. Uz Zura će na koncertu solirati prvi rok Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Mozartov četvrti se smatra kao najteži Mozartov koncert i on je dosta volio rok, tako da je napisao osim mnogih klavirskih violinskih koncerata, rok se može pohvaliti da isto ima 4 Mozartova koncerta jer ostali instrumenti imaju po jedan. Treći stavak priziva lov, tako mnoge razne scene, tako da mislim da će svi uživati u koncertu to. Suradnja simfoničara i poznatog izraelskog dirigenta traje više godina, a ona je rezultirala i prijateljstvom. Ovo mi je prvi put da sam ovdje od kako sam postao glavni gostujući dirigent, tako da mi je posebna čast. Orkestar i ja se dugo poznajemo i navikli smo jedni na druge. Znamo što očekivati i zato su nam probe sad bitno drugačije nego prije 2 godine.
a nadam se da će se to vidjeti i na samom koncertu. Koncert će se održati sutra, 21. listopada, u Dominikanskoj crkvi s početkom u 20:30. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ostanite dalje uz naš program i ne propustite pogledati detaljnu vremensku prognozu. Do sutra, srdačan pozdrav!